Mi u hotelu Pinija nudimo jedan wellness hotel sa kompletnom ponudom od, znači, sobe, bazen, whirlpool, saune razne, ležajke, suncobrani, i vidimo da to gosti dobro prihvaćaju i da imamo dobru popunjenost s obzirom na ovakvu situaciju koja je. Mi smo zadovoljni, popunjenost je dobra i evo, pozivamo sve one koji su zainteresirani da nas posjete, da vide, da budu naši gosti. Prije svega ljubav prema okućnici i prema cvijeću, to je najbitnije. Rano proleći već počnemo mi delat pomalo oko kuće i brinemo se da to u sezoni bude sve tip top. Vila Klara ima 4 apartmana, 3 apartmana sa 2 spavaće sobe i jednu sa jednom. Od Uskrsa primamo već goste i imamo već i stalne goste koji se opet vraćaju jer su zadovoljni i imaju tu sav komoditet koji mi pružamo. I naravno najveća nagrada za nas je kad se ponovno vrnu, to je najveća nagrada. Porat je bio Luka Dubašnica i od tog imena Porat, kad je selo Dubašnica koje je tu par kilometara iznad, kad je ono izumrlo, ta funkcija je prerasla u ime mjesta. I od tud znači Porat kao Luka, a on je bio znači prvotno Luka Dubašnica, znači Luka jednog sela kojeg više nema. A ovo cijelo područje sjeverozapadne dio otoka Krka naziva se Dubašnica, po dubu hrastu. Ne samo da ga je bilo puno, nego od njega se, na primjer, u 19. stoljeću i prije su se izrađivale ladve, to su vrste lađa s kojima se išlo na ribe. To je samostan u kojem su Franjevci i Trećoreci već preko 500 godina. Treba znati, to nije samostan velik, to nije samostan iza kojeg su stali neki bogati patroni koji su ga financirali. Recimo, taj samostan je nastao, a i fratri su živjeli vjekovima upravo od vlastitog rada, kako na moru, tako i na zemlji, i od onog dušobrižništva, odnosno bogoslužja, odnosno svega onoga što je vezano uz vjeru sa ovdašnjim narodom. I upravo u toj jednoj svezi taj samostan je rastao i održao se, kažem, neprekinuto 5 stoljeća, i dan danas Porat je nastao od samostana. Samostan je bio generator razvoja Porta, a sad bi Porat trebao malo revanširati se samostanu da ga malo još dotjeramo i osposobimo za daljna stoljeća. Porat, evo, jedno je lijepo pitresno mjesto, prvenstveno posvećeno obiteljskom turizmu. Možemo biti ponosni da imamo u Portu više familija koje su stvarno svoj cijeli život dale za ovo mjesto, za turizam, i zahvaljujući zapravo i njima smo dobili ovu sliku što smo danas mogli vidjeti. Možemo pozvati sve slušatelje da dođu u Porat, gdje se mogu stvarno opustiti, uživati u moru i suncu, uživati u gastronomiji, uživati u ponudi koji nudi konkretno naš hotel Pinija u wellness programu, i isto tako i u privatnom smještaju, gdje se stvarno jedna obitelj može opustiti, zabaviti i uživati jednom vikendu, a i duže. Nudimo prvenstveno naših, ćemo reći, morskih plodova koje dobavljamo od bireka tu naših ribara. Moramo prvenstveno to i ponuditi, staviti prioritetno prvu stvar na to. U to su pašte, rižota, školjke, škampe, lignje. Ono što se može naći, ćemo reći, na nekakav dnevni ulov, što dobijemo svakoga dana, otprilike tako.